Dobrodošli u novo izdanje infomagazina koji uređuje magazin Plus iz Visokog. Pozdravljam vas, Mato Kozna. Visočka lokalna vlast odmah poslije novogodišnjih praznika našla se pred problemom koji bi mogao ugroziti općinski proračun za 2011. godinu. Unisvaga tužio Agenciju za privatizaciju Zeničko-dobojskog kantona zbog nemogućnosti da kao najbolji ponuđač privatizira Visočki Visokogaz. Tužbeni zahtjev je 1 milijun i 300.000 konvertibilnih maraka, a tim povodom je po hitnom postupku održana sjednica Općinskog vijeća Visokog 5. januara. 5. januara održana je sjednica Općinskog vijeća Visoko sa samo jednom tačkom dnevnog reda, a ona je glasila Visokogaz. Ovo javno preduzeće od 2005. godine je u procesu privatizacije. Od 2007. Općinsko vijeće osporava njegovu privatizaciju. 2008. Agencija za privatizaciju Zeničko-dobojskog kantona izdala je konačno i pravomoćno rješenje da je Unisfagas najpovoljniji kupac Visokog gasa, ali do potpisa kupoprodajnog ugovora nikada nije došlo, pa je Unisfagas tužio agenciju i direktoricu iste. 5. januara vijećnici Općinskog vijeća Visoko ponovili su svoje stare zaključke, zahtjev da se obustavi privatizacija Visokog gasa. 7. januara Agencija za privatizaciju Zeničko-dobojskog kantona bila je spremna da sa Unisfagasom potpiše van sudsku nagodbu, ali zbog svega rečenog, sudsko ročište je odgođeno za 24. mart 2011. godine. Ovaj kratki sažetak donosimo radi lakšeg praćenja izjava koje donosimo kroz izvještaj sa sjednice Općinskog vijeća Visoko. Hitna sjednica Općinskog vijeća Visoko na temu Visokog gasa zakazana je na inicijativu 10 vijećnika koje je predvodila Amra Babić, koja je već drugi mandat u vijeću, ekonomista po struci i, kako se sama pohvalila na sjednici, već 8 godina nezavisni ekonomski revizor. Ta ista Amra Babić sa svojom stručnom kvalificiranošću godinama je ignorisala ovaj privredni slučaj, iako je isti cijelo vrijeme na teretu općinskog budžeta. Retroaktivna pamet nje i kolega joj u vijeću posljedica je novo nastalih političkih okolnosti nakon posljednjih izbora. Koliko god da jesu tačni podaci koji kazuju da je suludo prodavati Visokog gas, isto tako je nezamislivo da vijeće reagira početkom 2011. godine, a svi raspoloživi podaci datiraju od 2007. godine, a i takvi optimistični zasnovani su na sumnjivim radnjama. Ono što će ostati zapamćeno kao raritet ove hitne sjednice jeste činjenica da nadležne persone izvršne i zakonodavne vlasti u Visokom, općinski društveni pravobranilac i sekretar općinskog vijeća nisu našli za shodno da se po ovom pitanju oglase niti pismeno, a niti usmeno. Pravno tumačenje zakonske legislative vršile su ekonomisti po struci, a svaku pravnu sugestiju pravnika Agencije za privatizaciju Zeničko-dobojskog kantona Enesa Imamovića, arogantni vijećnici općinskog vijeća Visoko su ismijavali ili neumjesnim gestikulacijama propratili. Bahatost vijećnika najilustrativnije je demonstrirao Mehmet Zukić, koji je za govornicom izrazio svoju kolebljivost u rezonu, ali na taj način i pokazao da predmetnu dokumentaciju nije iščitavao, već da odlučuje na principu mahalskih glasina, rekla kazala. I zaista sam došao, ajde kažem, ovdje na vijeće u sasvim jednom drugačijem razmišljanju od ovog sad. Vaša diskusija mi je ponukala da se pođe sasvim drugačije razmišljati. Jer mislim da vi ne uvažavate, Visokog gas imalo jednu krvnu sliku 2004. Mi znamo kakva je. Ja sam tada bio u sazivu općinskog vijeća i podržali smo to što smo podržali, jer je ta krvna slika bila takva kakva je. Ma nije krvna slika ni blizu, gospodine, znači nemojte, ja sam ekonomista po struci, nemojte da ja elaboriram to, onda nećemo završiti ni dojaci. Ali ja vam kažem, pozicija i krvna slika nije ista. Pacijent koji je u komi i pacijent koji nije u komi nema isti tretman. Mislim, to ja volim. Ako zaista meni sad, evo, objasnite, ako imam vjerovatno pravnik ovdje, objasnite zbog čega pravila prodaje nemaju pravno dejstvo. Meni je to nepojmo. Ako je neko upoznat sa pravilima prodaje, prije
mišljenja, bilo čega, i ako je tamo rečeno da se može u svakom trenutku stati, prekinuti, obustaviti, tako dalje, da taj papir nema pravo težnje. Mislim,